Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što izdvajamo. Stanje Banožića stabilno, protiv njega podnesena kaznena prijava. Sutra kreću konzultacije oko novog ministra obrane. Bernardić o zlatnim stablima u Metropoli. Zdravstveno stanje sada već bivšeg ministra Marija Banožića je stabilno, a policija je protiv njega podnijela kaznenu prijavu zbog izazivanja prometne nesreće u cestovnom prometu. Premijer Plenković najavio je kako sutra kreću konzultacije oko izbora novog ministra obrane, dok je ministar Božinović komentirao tijek istrage. Iz osječkog KBC-a poručili su kako je sada već bivši ministar Banožić stabilno, no da se i dalje ne sjeća nesreće i nije pri punoj svijesti, zbog čega ni policija trenutno od njega ne bi mogla dobiti nekakve relevantne informacije, istaknuo je zamjenik ravnatelja bolnice Krunoslav Šego. Banožića je posjetio potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, koji mu nije kazao kako više nije ministar, jer Banožić nije bio kontaktibilan na taj način. Tomo Medved je bio jučer popodne u Osijeku, posjetio ga je, u kontaktu smo sa suprugom, sa liječnicima, on je trenutno u stanju koje je dalje zabrinjavajuće. Mislim da će i danas neku izjavu dati liječnici u KBC u Osijek. U svakom slučaju on se oporavlja od teških tjelesnih ozljeda koje je zadobio jučer u ovoj stravičnoj nesreći. Zbog stravične nesreće Vukovarsko-srijemska policija podnijet će kaznenu prijavu protiv Banožića i to za kazneno djelo izazivanja prometne nesreće u cestovnom prometu. Teško da ja mogu imati komentar na nešto što je posao i policije i državnog odvjetništva. Kao što vam je poznato, jučer je bio očevid kojim je rukovodila zamjenica županijskog državnog odvjetnika. Naravno, policijski službenici su bili tamo u provođenju tog očevida. Utvrđena je dinamika onoga što se događalo u ovoj fazi i policija je podnijela kaznenu prijavu. Dakle, to je sve sukladno onome što policija i državno odvjetništvo rade u ovakvim situacijama. A novinare je zanimalo i je li Banožić bio pod utjecajem alkohola i kojom brzinom je vozio. Će znat prvo državno odvjetništvo, policija, hoće li oni u kojem trenutku, sigurno u jednom trenutku će se na to referirati, hoće li se to nešto separatno objaviti, nisam siguran. Nije objavljeno zbog toga što se provodi, jučer je bio očevid, danas je podnesena kaznena prijava, prema tome ide kriminalistička istraga svojim tijekom sukladno Zakonu o kaznenom postupku. Uskoro nas očekuje i postupak izbora novog ministra obrane. Sukladno zakonu, gospodin Jakop je kao dugogodišnji državni tajnik ovlašten da obavlja poslove kao državni tajnik koji se odnose na normalno funkcioniranje ministarstva, a o novom ministru ćemo sutra započeti konzultacije. Sad sam vam odgovorio. Predsjednik saborskog odbora za obranu Franko Vidović pozvao je premijera Plenkovića da što prije odabere novog ministra obrane. Saborska zastupnica stranke Možemo Urša Raukar kazala je kako se slažu sa smjenom Banožića, no da je ona trebala doći puno ranije. Svoj komentar dao je saborski zastupnik i prvi zagrebački socijaldemokrat Davor Bernardić. To je velika tragedija. Dakle, nesreća se može dogoditi uvijek. Prije svega želim izraziti sućut obitelji žrtve koja je tragično stradala u toj saobraćajnoj nesreći. Reakcija je bila pravovremena oko smjene Banožića, ali ovo nije nikakav prostor za bilo kakvo političko likovanje nad ovim događajima. Mislim da će komentara u tom slučaju i posljedica tih radnji koje su se dogodile na cesti sasvim sigurno biti u danima koji su pred nama. Prema tome, što se naše osobne i moja osobna reakcija tiče, ja samo mogu izraziti još jednom sućut obitelji žrtve i jednostavno se nadati da će se sagledati sve objektivne činjenice i istraga kao i sve one stvari koje idu uz to jednostavno biti što pravednije. Premijer Plenković i ministar Božinović su nakon obilaska Interlibera komentirali i druge aktualnosti. Plenković se pohvalio kreditnim rejtingom Moody's-a, a Božinović se osvrnuo na slučaj maloljetnika i desničarskog terorizma.
Dvojici maloljetnika koji su uhićeni u međunarodnoj akciji protiv desničarskog terorizma jučer je određen istražni zatvor. Sumnjiči ih se za terorističke aktivnosti putem online platformi te širenje nasilne i ekstremističke propagande. Ono što je poruka ove akcije, to je da je međunarodna policijska suradnja iz dana u dan sve učinkovitija, sve sadržajnija, naravno i zbog činjenice da se dosta toga događa u internetskom svijetu, da mladi ljudi znali, ne znali, svjesno, nesvjesno ulaze u određene grupe koje razmjenjuju određene podatke koji su nerijetko, da i u ovom slučaju, povezani sa ekstremnim ideologijama, čak i sa nacizmom, sa fašizmom, koje su usmjerene protiv drugih i različitih. A premijer Plenković osvrnuo se na najnoviji izvješće Moody'sa koje Hrvatskoj potvrđuje kreditni rejting BAA2 te izglede za daljnje kretanje mijenja iz stabilnih u pozitivne. Nakon Fitcha, nakon Standard & Poor'sa imali smo i potvrdu kreditnog rejtinga i promjenu izgleda iz stabilnih u pozitivne od strane Moody'sa. Moody's je inače, kad je riječ barem o Hrvatskoj, od ove tri svjetske agencije za kreditni rejting najkonzervativnija, što znači da smo sa ovim njihovim izvješćem od petka navečer, oni to obično objavljuju oko 10:30 navečer petkom, trenutno na najvišim ocjenama u povijesti Hrvatske. Dakle, to je vrlo bitno da prepoznamo kakva je naša ekonomska i financijska krvna slika. Zlatni WC pa zlatne kosilice trenutne gradske vlasti, a sada očito i zlatno drveće. Tako Davor Bernardić gleda na projekt ozelenjivanja metropole koji je najavio gradonačelnik Tomašević. 462 eura u prosjeku za jedno stablo za Bernardića je itekako previše. I prošloga tjedna počele su aktivnosti sađenja drveća na Bundeku. Tamo se sadi medvjeđa lijeska, no Bernardić u cijeloj sadnji vidi veliki problem. Dubljim uvidom u analizu, dakle, svih potrebnih dokumenata i aktivnosti, možemo jednostavno samo sagledati da je riječ o sistemskoj korupciji. Zašto to govorim? Ako pogledate cjenike na stranicama Zrinjevca, cijena medvjeđe ljeske, koja je visoka 3 metra s krošnjom promjera 3,5 metra, je 95 eura, a Tomašević je najavio da će stablo u prosjeku u gradu Zagrebu koštati 462 eura. To je čak 4 puta više od te cijene. Ako pogledate druge cjenike Zrinjevca, vidjet ćete da su stabla u rasadniku Zrinjevca između 55 do 210 eura po komadu. Ako se tom pribroji i cijena iskopa, na primjer kubika, koji iznosi otprilike 15 eura po kubiku, zatrpavanja kubika zemlje 10 eura po kubiku, trošak najma bagera 35 do 50 eura po satu, po radnom satu, dolazimo do toga da cijena jednog drveta u gradu Zagrebu ne prelazi 150 eura. Bernardić tako smatra da gradonačelnik Tomašević i direktor Zrinjevca s cijenom od 462 eura po drvetu umjesto 150 eura po drvetu maznut će otprilike 200%. O tome se ovdje radi. Dakle, ovdje provizija na ovom poslu nije nikakvih 10%, već 200%, i riječ je o očitoj korupciji, kriminalu s kojim će se morati pozabaviti institucije ove zemlje, naravno USKOK i Državno odvjetništvo, pa ih pozivam da što prije reagiraju, kao što su reagirali u slučaju nabavke robovskih kosilica. Podsjetio je Bernardić na aferu koja je bila ovo ljeto također vezana za Zrinjevac. Ovo ljeto smo imali aferu nabavke kosilica koje su koštale, točno taj određeni tip automatizirane kosilice, 180.000 eura po cjeniku Zrinjevca, dakle u vrijednosti tender, znači vrijednost je bila u tenderu 180.000 eura, dok je ista ta kosilica u dućanu koštala 90.000 eura. Očito se mnoge sumnjive aktivnosti i radnje događaju u Zrinjevcu. Bernardić smatra da zelena politika gradonačelnika Tomaševića zapravo se odnosi isključivo za korist njih samih, a nikako za dobrobit grada i Zagrepčana. To, mi ćemo sad saditi drveća po cijelom gradu, a onda ćemo s druge strane na tim drvećima mažnjavati pare. Riječ je otprilike o preko 300 eura provizije po pojedinom drvetu. I ako zapravo pogledate da je riječ o nabavci 8000 drveća u gradu Zagrebu, riječ je od preko 2,5 miliona eura koji će za nečiju proviziju negdje nestati.
Bernardić apelira na nadležne institucije da reagiraju, jer nezakonitosti je puno. No on sam neće podnositi kaznenu prijavu, jer kako kaže, to nije njegov posao. U nastavku vam donosimo novosti iz Zagrebačke županije. Vodimo vas u Samobor, Jastrebarsko, te na obljetnicu Županijske vatrogasne zajednice. Vatrogasna zajednica Zagrebačke županije svečanom je sjednicom obilježila 30. obljetnicu djelovanja. Kroz se ove godine vatrogasna zajednica postala je značajan čimbenik u izgradnji hrvatskog vatrogastva. Od pružanja direktne financijske potpore svojim članicama, nabavi vatrogasne opreme, osposobljavanja vatrogasaca, organizacije vatrogasnih vježbi, seminara i natjecanja. Župan Stjepan Kožić naglasio kako će vatrogasna zajednica uvijek imati podršku županije u radu te kako su vatrogasci ponos županije. Dodavši kako je za potrebe vatrogasca, a prvenstveno nabavu vozila županije u posljednjih 20 godina, izdvojila preko 8 milijuna eura. Započeo je projekt digitalnog unapređenja i edukacije mladih o STEM alatima, metodama i tehnologijama kojeg u suradnji s gradom Jastrebarskom provodi Udruga za održivi razvoj Pozitiva Samobor. U inicijativi čiji je cilj oblikovanje digitalne budućnosti grada Jastrebarskog, Erasmus Plus projekt pod nazivom Digitalna participacija, pametni građani za pametni grad, započeo je misiju da se angažira i osnaži mlade u procesima donošenja odluka te da ih se educira o digitalnoj građanskoj participaciji. Ova dvosmjerna interakcija između javnosti i lokalne uprave daje mladima glas i programa Europske unije. Gradski program za mlade na snazi je od 2019. godine. Gradonačelnica grada Samobora Petra Škrobot objavila je kako će grad ići u smjeru smanjenja stopa poreza na dohodak. Škrobot je pojasnila kako će smanjenje imati direktan učinak na povećanje osobnog dohotka zaposlenih građana te da će se time značajno unaprijediti kvaliteta njihova života, ali i postaviti trendovi koje drugi gradovi mogu samo slijediti. Plan je da se niža stopa sa sadašnjih 20% smanji na 18, a viša sa sadašnjih 30% na 27. Odluka mora biti donesena do 30. studenog, pa će na taj dan biti održana sjednica gradskog vijeća na kojoj će odluka najvjerojatnije biti usvojena, a u međuvremenu prijedlog odluke bit će upućen u javno savjetovanje. A sada slijedi pregled događaja koji su obilježili ovaj tjedan. Zato svakako ostanite uz nas. Ono što želim reći je da definitivno u ovom trenutku nema razloga ni panici, ni daljem širenju straha. To govorim poglavito sada kada smo zaprimili nalaz provedenih vještačenja u centru Ivan Vučetić. Dakle, kao što sam i ovih dana govorio, sve hrvatske institucije od prvog dana rade svoj posao, prate i nadziru situaciju, te transparentno o tome i promptno izvještavaju javnost. Tako ćemo to činiti i u budućnosti. Ono što nije dobro nasjedati i poklanjati povjerenje lažnim, neprovjerenim porukama, uznemirujućim elementima, jer to samo doprinosi širenju panike i straha. Zasad se čini, dakle, da se radi samo o jednom dokazanom slučaju kemijske ozljede probavnog trakta i to uzrokovane određenom lužnotom tekućinom. I u tom kontekstu pročitat ću vam nalaz Centra za forenzička ispitivanja i vještačenja Ivan Vučetić, koji je probao vještačenje spornih i nespornih uzoraka koja su mu dostavljena temeljem naloga Općinskog državnog odvjetništva u Rijeci. Dakle, rezultati vještačenja tekućine iz čaše koju je konzumirala oštećena osoba podudaraju se sa fizikalno-kemijskim svojstvima sa tekućinom iz bočice bezalkoholnog pića sa okusom kojemu je bila poslužena i analizom je utvrđeno da se radi o jako lužnatim vodenim otopinama sa pH vrijednostima preko 13. Temeljem utvrđenog kemijskog sastava može se zaključiti da se radi o nekakvom sredstvu za pranje ili odmašćivanje. Sustav je, rezolutan je premijer, reagirao pravovremeno na sumnju na slučajeve dosad utvrđenih trovanja.
Umjesto kompanije koja je za to odgovorna, premijer smiruje građane. Ovo u Rijeci je poseban slučaj i zbog toga bih zamolio sve da se malo smiri situacija, da se ne širi panika iz ovoga što nadležna tijela imaju, što imamo prema dosadašnjim uzorcima, nalazima. Osim slučaja u Rijeci, ne vidimo u ovom trenutku bilo kakav drugi razlog ugroze zdravlja stanovništva. Predstavio je premijer danas i proračun za iduću godinu, koji je, kaže, socijalno osjetljiv, održiv i ambiciozan. Ukupni prihodi državnog proračuna za sljedeću godinu predlažu se u iznosu od 28,5 milijardi eura. Ovaj proračun je socijalno osjetljiv i održava temeljno načelo društvene solidarnosti. Nastavlja biti uporište za provedbu paketa pomoći građanima i gospodarstvu, ali nastavlja biti uporište za povećanje plaća. Tramvaj preko Jadranskog mosta, ili bolje reći tramvaj zvan Čežnja, čini se još će neko vrijeme to i ostati. Gradonačelnik Tomašević ipak se nada trećoj sreći. Naime, kreće nova treća runda javne nabave. Sutra je otvaranje ponuda. S obzirom na upite koje su bile u ovom prethodnom postupku javne nabave, očekuje da će ovaj puta biti ponuda i da ćemo onda imati konačno odabranog izvođača i da će onda se nastaviti dalje sa radovima. Tako da namjeravamo da u drugoj polovici sljedeće godine zapravo se konačno završi. I ponovit ću još jednom zašto je došlo do dužih rokova. Prije svega zato što se nisu izvođači uopće javili na natječaj. Tih problema čini se s obnovom Maksimirskog stadiona ne bi trebalo biti, jer zainteresiranih i te kako ima. Evo što o ponudama privatnih izvođača kaže prvi čovjek grada. Ono što je prijedlog i ono što je plan je da što manje ili uopće javni novac ne sudjeluje u toj investiciji nego privatni novac. Tako da u tom smislu, kada riješimo imovinsko-pravne zajedno sa državom koja to rješava sa Zagrebačkom nadbiskupijom, mi ćemo onda ići vjerojatno na natječaj gdje će se moći svi zainteresirani privatni investitori javiti, jer naravno da to mora biti na temelju natječaja, hoće li to biti onda ova tvrtka koju spominjete, hoće li to biti još neke, vidjet ćemo, ali ono što je definitivno naš prijedlog i naš plan jest da vidimo da postoji itekako prostora da se privatnim kapitalom to financira, a ne javnim novcem. Oporba je Tomislava Tomaševića i na aktualcu, ali i na presicama nakon aktualca optužila za friziranje, manipuliranje i, kako tvrde, netransparentni izvještaj o izvršenju polugodišnjeg proračuna. Iz grada tvrde kako su u prvih 6 mjeseci prihodi bili 1,70 milijuna eura, što je, kako kažu, 48% u odnosu na godišnji plan, dok rashodi oko 980 milijuna eura. No iz oporbe su opet postavili i pitanje poreznog opterećenja Zagrepčana. Zašto su ostali jedini u Republici Hrvatskoj koji idu na maksimalno porezno opterećenje svojih sugrađana? Oni su tu ostali u potpunosti osamljeni. Ja ću vas podsjetiti. To ne radi niti gradonačelnik grada Splita, to ne radi niti gradonačelnik grada Rijeke, to ne radi niti gradonačelnik grada Osijeka. Samo grad Zagreb koji ima najveće prihode od poreza i prireza u Republici Hrvatskoj. Oporba se na Tomaševića obrušila i zbog, kako tvrde, zlatnog ozelenjivanja grada Zagreba, odnosno nave sadnje 8000 stabala, a cijena jednog je čak 470 eura, iz oporbe tvrde 2,5 puta više od najluksuznijih rasadnika diljem Europe. Javor mliječni 82,56 eura, japanska trešnja 126 eura, jorgovan, cedar ili melija, kako se uobičajeno kaže, 113 eura. Pa sad to usporedite. E sad, s jedne strane u džepove Zagrepčana, s druge strane plaćati kriminal u Zrinjevicu. Okupljeni roditelji i obitelji pritvorenih navijača u Grčkoj poručili su kako su nekoliko puta pokušali razgovarati s premijerom, no odgovor nije stigao. Od njega, kako kažu, poruke dobivaju samo putem medija. S obzirom da je premijer Plenković, kako je izjavio, jedan od najiskusnijih i najutjecajnijih članova Vijeća Europe, vjerujemo da se možemo pouzdati u njegove izjave. Nemamo drugog izbora nego ovim putem javno pitati premijera
Plenkovića, na što je to konkretno mislio kad je u dva navrata rekao da nam poručuje da očekujemo dobre vijesti vezane za naše dečke. Što to za premijera znači riječ uskoro, s obzirom da su naši dečki sad već 3 puna mjeseca u zatvorima, o kojima je Vijeće Europe u nekoliko navrata izrazilo negativan stav i niz kritika. Mi se već nekoliko dana pitamo na čemu se temelje izjave premijera Plenkovića oko ove iznimno osjetljive situacije. Kosi je istaknula kako više od 100 obitelji svakodnevno očekuje rasvjetljavanje slučaja te strepe nad sudbinom pritvorenih. Dok čekamo bilo kakvu konkretnu vijest oko sudbine naših dečki, želimo da svi budu svjesni situacije u kojoj se nalazimo i da pratimo poruke koje nam vlada šalje putem medija. Nama trenutno ostaje tek povjerenje u odvjetnički tim u Grčkoj, te nada i pouzdanje da nitko neće odgovarati za nešto za što nije odgovoran ni kriv. Jutrošnja magla nije spriječila zaljubljenike u prirodu da vrijeme provedu na jednoj od najpopularnijih lokacija Bundeku. Bio je tamo i naš snimatelj Robert Remenarić. Sjajne vijesti stigle su iz Finskog Levija, gdje je vožena druga ženska slalomska utrka svjetskog kupa u ovoj sezoni. Naša Leona Popović zauzela je fantastično drugo mjesto, a tek 18 stotinki dijelilo ju od pobjednice Mikaele Šifrin. Odličan dan za hrvatsko skijanje upotpunila je Zrinka Ljutić, koja je osvojila 10. mjesto. Popović je sada 3. u poretku slalomašica, dok je Ljutić 10. Kraj tjedna obilježilo je hladno i oblačno vrijeme. Pogledajmo, donosi li nam novi tjedan sunce ili oblake. U Zagrebu će biti umjereno do pretežno oblačno i većinom suho, a ujutro na širem području grada izgledna magla. Vjetar uglavnom slab u višim predjelima, popodne i umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka od 3 do 6, a najviša dnevna oko 12 Celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske je promjenjivo oblačno uz sunčana razdoblja, a najsunčanije se očekuje u Dalmaciji. Na širem riječkom području i u Gorskom kotaru u krajem dana može pasti malo kiše. Ujutro u unutrašnjosti često magla, koja se ponegdje može i dulje zadržati. Vjetar slab, popodne i umjeren jugozapadni, na večer u višim predjelima na udare i jak. Na Jadranu slab do umjeren sjeverozapadnjak, sredinom dana u okretanju na jugozapadnjak, navečer i jugo te južni vjetar lokalno jak. Jutarnja temperatura zraka od 2 do 6, na Jadranu između 8 i 12. Najviša dnevna na kopnu od 11 do 15, a na moru između 15 i 18 Celzijevih stupnjeva. Na području većeg dijela zemlje biometeorološke prilike i dalje neće biti sasvim povoljne. Kronične plućne i srčane bolesnike upozorava se na moguću jutarnju maglu u unutrašnjosti. Atmosfera neće biti posve stabilna, pa će oblačno vrijeme, mjestimice i veći dio dana kvariti raspoloženje ljudi osjetljivih na vrijeme. Uz dnevni porast temperature zraka u dijelovima dana sa sunčanim razdobljima, vrijeme može biti poticajno za boravak na otvorenom, što će doprinijeti poboljšanju raspoloženja.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite i dalje uz R1 televiziju. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.